GDPR. Do jučer nepoznata kratica, od danas opća obveza svih subjekata koji se bave obradom ili prikupljanjem podataka. Riječ je o novoj uredbi Europske unije kojoj je osnovni cilj zaštita osobnih podataka građana. Osobni podaci, ovako kolokvijalno rečeno, su gotovo svi podaci koje vas mogu identificirati kao osobu. To su vaše ime i prezime, OIB, vaš adresa, broj telefona. Međutim, to nisu jedini podaci koji se sada smatraju osobnima. Svaki onaj podatak koji vas može identificirati, dakle direktno vas ne identificira, ali u sklopu s nekim drugim informacijama može nedvojbeno dovesti do vas, je isto tako osobni podatak. Svi ti podaci od danas se moraju čuvati s posebnom pažnjom. Uz veću odgovornost dolazi i veća transparentnost. Punom primjenom GDPR-a promijenit će se način prvenstveno kako organizacije koje prikupljaju naše podatke zapravo s nama komuniciraju i objašnjavaju koje podatke uzimaju, što s njima rade, dijele li ih možda s nekim trećima, kako će ih čuvati, kojim mjerama tehničke zaštite, kako su pravno uredili te mjere i da znamo tko im ima pristup, odnosno koliko dugo će im biti u pristupu. Za građane to konkretno znači. Ako više ne želite primati newslettere nekoga koji ima vaše podatke ili ne želite da vas više nedjeljom popodne telefonom zovu i nude razno razne usluge, vi samo trebate reći da se pozivate na svoje pravo na zaborav i takve organizacije vas više ne bi smjele kontaktirati. U suprotnom, mogu uslijediti kazne i naknade štete. To ne vrijedi ako je dana privola ili postoje javni, legitimni ili drugi interesi. Ako vi imate svoj mali OPG i imate kupce koji vam stalno dolaze, primjerice, po mlijeko i vi njima izdajete račune, imate njihove osobne podatke, onda vi imate legitimni interes da s njima komunicirate i da im se javljate da imate možda nekakav novi proizvod ili da je njihova isporuka spremna. Dakle, za to vam ne treba privola jer se vi nalazite u jednom poslovnom odnosu, moguće da imate s njima i ugovorni odnos. Škole, vrtići, bolnice i ustanove kojima vaše osobne informacije trebaju za rad, moći će ih i dalje prikupljati, ali uz poseban oprez, posebno kada su u pitanju djeca.